zagrebačkom hotelu Panorama održana je promocija prvog naraštaja instruktora i instruktorica šaha. Program stručnog osposobljavanja Hrvatske olimpijske akademije uspješno je završilo 18 polaznika te jedna polaznica. Temelj ovog svega zbog čega smo krenuli sa osposobljavanjem, što je zakon predvidio da sve osobe koje rade u klubovima, pa tako i u šahovskim klubovima, moraju biti osposobljene na jedan način, s obzirom da ne postoji katedra za šah na Kineziološkom fakultetu. Stručno osposobljavanje preko Hrvatske olimpijske akademije, odnosno Agencije za obrazovanje odraslih, nam je bio jedini izbor i zbog toga smo se opredijelili na tu varijantu. To je bila, ajmo reći, potreba. Potreba jednostavno, htjeli smo riješiti status ljudi koji rade u klubovima kao treneri, odnosno instruktori na ovaj način. Napisan je program, mogu se evo zahvaliti Olimpijskoj akademiji da je stvarno u izuzetno brzom roku to riješeno. Sve, krenuli smo s programom, dobili smo zainteresirane polaznike, jedno šareno društvo i vjerujem da je dosta polaznika naučilo neke nove stvari, ali i utvrdilo znanja iz onih prijašnjih stvari. 300 sati programa osposobljavanja, među tih 19 osobito smo ponosni na to da imamo i jednu instruktoricu šaha i evo, nakon svih obaveza, nakon svih ispita uspješno položenih, danas smo imali svečanu promociju 19 instruktora šaha i nadamo se i želimo im uspješan rad i nadamo se da će im ova znanja koristiti u daljem radu koja će prenositi na mlađi pomladak u šahu i da će šah i između toga i iz tog razloga u Hrvatskoj dobiti još malo jaču bazu. U raznolikom društvu prvog naraštaja instruktora našli su se iskusni hrvatski šahovski velemajstori, ali i njihovi mlađi kolege. Malo je čudno da ja u ovim, da kažem, poznijim, ozbiljnim godinama sam došao u situaciju da sam ipak osjetio potrebu za jednom vrstom ovakve edukacije, koja je evo, organizirana u suradnji Hrvatskog olimpijskog odbora i Hrvatskog šahovskog saveza. I evo, večera smo imali tu čast i zadovoljstvo da dobijemo priznanja na uspješno položenom ispitu koje smo i predavanja koje smo polagali tijekom ovoga ljeta. I mislim da je to jedna pozitivna akcija. Mislim da u hrvatskom šahu imamo potrebe još za novim instruktorima i da će u budućnosti se nastaviti sa organizacijom ovakvih seminara. Ovu sam trenersku akademiju upisao zato što se pokazala potreba u klubu i potreba u osnovnoj školi u kojoj radim da se na neki način legalizira posao šahovskog trenera. Ovim sam dobio i određena znanja što se tiče psihološkog pristupa djeci, što se tiče šaha kao samog sporta. Zajedno sa mnom je upisala ovaj trenerski seminar i moja sestra koja je jedina ženska trenutno šahovska instruktorica u Hrvatskoj i bila nam je čast sudjelovati na trenerskom seminaru. Promoviranje šahovskih instruktora još je jedan pokazatelj vrijednosti Hrvatske olimpijske akademije, koja će s izobrazbom stručnih kadrova u sportu nastaviti i u budućnosti.